Thank you.
Dobar dan svima, pozdravljamo vas iz glazbene škole Ivana Matetića Roingova Rijeka. Zovem se učiteljica Ivana, ovo je jedna od mojih učenica Kiara Valjar. Pripremno obrazovanje traje 2 godine, što znači da svi učenici koji prođu takozvanu audiciju, kao što je prošla i Kiara, pa će vam možda i ona nešto reći o tome više, nakon upisa zapravo u 2 godine moraju završiti 6 razreda redovite osnovne glazbene škole. Naša Kiara je učenica 1. pripremnog razreda ove školske godine. Ona pohađa takozvani smjer solo pjevanje, nije teorijski smjer. Pa evo, možemo mi sama reći koliko je zahtjevno, kako ona to usklađuje sa osnovnom školom, u kojoj je koji razred? 6. razred osnovne škole Čavle. Pa evo, neka vam kaže ukratko neko svoje iskustvo, kako je došla na ideju da upiše nešto malo starija, odraslija i zrelija glazbenu školu i kako je se to sve skupa čini. U 5. razredu sam krenula na školski zbor i na solo pjevanje u udruzi Revoice. I učiteljica iz pijanja me pitala ako želim upisati u glazbenu školu. Upisala sam se za pjevanje i dobila sam još solfeggio italijanski zbor i jako mi se sviđa, nije toliko zahtjevno jako. Ovim putem pozivamo svih vas kada se ne premišljate tako dugo kao Kiara, ukoliko želite, ako vam netko skrene pažnju da ste talentirani ili sami po sebi znate da volite glazbu i da uživate u tome, eto, dođite u glazbenu školu Ivana Matetića Roingova, rado ćemo vam dati sve detalje, upute i primiti vas i veseliti se uživati skupa sa vama u glazbi i njenom stvaralaštvu. Thank you.
Evo, dragi učenici, nakon što ste vidjeli nastup naših učenika na raznim instrumentima, nadam se da će vam se neki od tih sviđati i da ćete se odlučiti baš upisati taj instrumenti u našoj školi. Ako imate 13 godina, 14, odnosno završili ste 6. razred, pa ste sljedeće godine 7. ili 8. razred, vi ste pravi učenici za našu školu, jer to je pripremni razred za srednju školu. Znači, u 2 godine vi ćete završiti cijelu osnovnu školu, što je u stvari velika stvar. Ono što vam je činiti je da se javite na naše kontakt adrese ove škole i dođete na prijemni ispit. Prijemni ispit, to nije ništa strašno. To je u stvari, samo dođete lijepo kod nas, kažete dobar dan, u koju školu idete i rečete koji biste željeli instrument. Nije potrebno nikakvo predznanje, potrebno je samo dobra volja i potrebno je otpjevati jednu pjesmicu koju sami pripremite. Mi ćemo vas malo pitati, neki ritam, nešto ćemo otpljeskati, vi ćete to isto ponoviti. Otpjevat ćemo vam 2 tona, a vi ćete otpjevati ta ista 2 tona da vidimo da li imate sluha, ono što se kaže. Nakon toga vi ćete upisati ovu našu glazbenu školu, dobiti instrument koji će vam naša glazbena škola posuditi, znači ne trebate ga kupiti, i nakon toga puni volje, puni entuzijazma vježbati i raditi i postati dio jedne ove velike obitelji u našoj glazbenoj školi. Tako da nadam se da se uskoro vidimo i sretno i hrabro i javite se u našu glazbenu školu.